Dobrodošli u emisiju Iz srca Europe. Srdačan pozdrav, za mikrofonom je Alen Legović. Izbori u Ukrajini, GMO, poljoprivrednici, nova Europska komisija i Ebola, teme su naše emisije. Sa mnom u briselskom studiju pozdravljam zastupnika u Europskom parlamentu, Marijanu Petir i Andreja Plenkovića. Nalazimo se u tjednu pred plenarnom sjednicom u Strasburu, a ovaj tjedan obilježile su pripreme za promatračku misiju Europskog parlamenta u Ukrajini te odluke o novom kandidatu, odnosno kandidatkinji Slovenije za Junckerovu Europsku komisiju. No krenimo redom. Gospodine Plenković, vi ste, pored funkcije voditelja delegacije Europskog parlamenta za Ukrajinu, izabran i za šefa izaslanstva promatrača izbora u Ukrajini koji se održava i 26. listopada. Prevodit ćete izaslanstvo zastupnika Europskog parlamenta od ukupno 15 zastupnika koji će pratiti izbore u nekoliko gradova. Koji su to gradovi i koji će biti glavni izazovi za vas na ovim izborima? Europski parlament, kao i u ranim izbornim prigodama u Ukrajini, organizira svoju promatračku misiju. Ove godine u Ukrajinu 24. putuje 15 zastupnika koji će se priključiti dugotrajnijoj misiji promatranja izbora koju vodi Organizacija za europsku sigurnost i suradnju, i to osobito njen Ured za demokratske institucije i ljudska prava. I bit će naravno tu s nama i kolege, nacionalni zastupnici, članovi parlamentarnih skupština Vijeća Europe, OSS-a i NATO-a. Cilj ove promatračke izbore je da utvrdimo u kakvom su oni ozračju provedeni, da li su provedeni u skladu sa priznatim međunarodnim standardima, dakle da vidimo jedno ukupno ozračje i političku kulturu, tehničku organizaciju. Vodit ćemo računa o tome da se u dvije regije, regije Donjecka i Luganska, izbori neće moći odviti u uobičajenim uvjetima, dapače u čak 11 od 21 dijelova regije Donjecki, 4 od 11 regije Lugansk, izbori neće biti održani, već će se omogućiti da državljani Ukrajine dođu u one krajeve gdje su ti izbori tehnički mogući. Mi ćemo kao europski parlamentarci biti u Kijevu, Čerkasiji, Odesi, Harkovu i Dnjepropetrovsku, u timovima od po dva zastupnika. Osobno ću ostati u Kijevu, gdje ću imati razgovore sa svim najvišim dužnosnicima Ukrajine, s predstavnicima političkih stranaka, medija, nevladinih udruga, te ćemo nastojati dobiti jedan cjeloviti uvid u ove važne parlamentarne izbore koji trebaju u biti omogućiti Ukrajini da sa jednom vrhovnom radom post-majdanskom dobije stabilnu većinu koja će nastaviti europske reforme. Ovih dana stižu i sve učestalije vijesti o povlačenju ruskih vojnih snaga s rusko-ukrajinske granice. Kakva su vaša očekivanja u pogledu trajnog prekida vatre, popuštanja napetosti i povratka u normalu za istočni dio Ukrajine? To je naravno ključno sigurnosno pitanje današnje Europe. Naravno da je jedna od naših glavnih polazišta poštivanje teritorijalne cjelovitosti, integriteta i suverenosti Ukrajine, uključivši ne samo dvije jugoistočne regije, nego i anektirani, nelegalno i nelegitimno od strane Rusije anektirani Krim. Nastojat ćemo da se primirje koje je potpisano u Minsku i dakle i protokol i memorandum poštuje, osobito da ga ispoštuje Rusija, da dođe do povlačenja ruskih postrojbi u cijelosti, da OSS kontrolira granicu Rusije i Ukrajine na istoku, te da se postupno na tu granicu vrate praktički ukrajinske vlasti. To je cilj. Predstojeći susreti koji su u političkom kalendaru predviđeni, direktni sastanci i predsjednika Porošenka s predsjednikom Putinom u takozvanom Normandija plus formatu, trebali bi dati značajan doprinos, a naravno i dogovor oko cijene plina i opskrbe plina u Ukrajini koji će se odvijati pod pokroviteljstvom povjerenika Ettingera koji tjesno surađuje sa nadležnim ukrajinskim i ruskim ministrima i predstavnicima Gazproma i Naftogaza. I još jedno pitanje oko Ukrajine. Što vi kao hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu i dugogodišnji diplomat možete ponuditi Ukrajini na putu mirne reintegracije svojih okupiranih područja? Nažalost, Ukrajina se nalazi u situaciji vrlo sličnoj Hrvatskoj 1991. godine. Dakle, model koji smo doživjeli kod pobune u Hrvatskoj gdje okupiranja područja od strane Beograda u ovom trenutku je praktički preslika onoga što se dogodilo u Ukrajini od strane Rusije. Smatramo da iskustva Hrvatske u mirnoj reintegraciji Hrvatskog Podunavlja mogu biti vrlo korisna i za zakonska rješenja i za institucije i nalaženje prave mjere onoga što nazivamo decentralizacijom koja će osigurati prava manjina u tom dijelu Ukrajine. I stoga mi se čini da puno jedna agilnija i aktivnija uloga Hrvatske, ne samo mene kao zastupnika koji je ovdje predsjednik delegacije za odnose s Ukrajinom, već i hrvatske diplomacije i zemlje u cjelini i solidarnosti prema Ukrajini,
ali iz mogućnosti da da zaista konkretan doprinos, jer je naše iskustvo recentno i u tom pogledu mislim da bismo svi skupa trebali biti aktivniji. Apeliram još jednom na hrvatsku vladu na što skoriju ratifikaciju sporazuma o pridruživanju u Hrvatskom saboru. Tu ne smijemo oklijevati. Ukrajina je treća zemlja koja nas je priznala 91. i moramo pokazati vrlo jasno, vrlo čvrsto i artikulirano što mislimo, tko je tko u ovoj situaciji i trebamo biti puno precizni i u osudi Rusije s obzirom na ono što se dogodilo u proteklih 6 mjeseci. Iz Ukrajine pređemo na poljoprivredu koja ima indirektne veze sa stanjem u Ukrajini. Naime, pojedini poljoprivredni proizvodi, a time i proizvođači, pogođeni su embargom na izvoz u Rusiju. Pa su tako ovih dana u Briselu predstavnici udruženja poljoprivrednika ukazivali kako poljoprivrede polako postaje ping-pong loptica međunarodne politike. Zanimljivo je da su predstavnici poljoprivrednika zatražili ne samo financijsku pomoć, već i pomoć stručnjaka koji istražuju tržišta, kako bi se osvojila upravo nova tržišta i ojačao izvoz poljoprivrednih proizvoda. Što u tom pogledu može učiniti Europski parlament, Odbor za poljoprivredu i ruralni razvoj, čiji ste vi član, gospođa Petir? Ruski embargo je svakako pogodio poljoprivredne proizvođače, a tu Hrvatska nije iznimka. Prema nekim procjenama, štete koje su nastale i mogu nastati su negdje u redu veličine 20 milijuna dolara, što nije beznačajno za Hrvatsku i za naše poljoprivredne proizvođače. Ja moram reći da je Europska komisija doista vrlo brzo reagirala i donijela paket mjera obeštećenja za kvarljivo voće i povrće, dakle sve ono što se u tom trenutku nalazilo na tržištu. Paket je bio vrijedan 125 milijuna eura i naravno trajao je do iscrpljenja zaliha. Odmah po donošenju tih mjera, kad sam uočila da se ne nalaze na popisu svi oni proizvodi koje Hrvatska izvozi u Rusiju, intervenirala sam. Naime, mi u Rusiju izvozimo najviše jabuke, mlijeko i mliječne proizvode i mandarine. Na popisu onih proizvoda koje je Europska komisija odlučila obeštetiti bile su jabuke, ali nisu bili mliječni proizvodi i mandarine, tako da sam u vrlo kratkom roku zatražila od Europske komisije da se to ispravi i moram reći da je tu Odbor za poljoprivredu i ruralni razvoj Europskog parlamenta i predsjednik odbora bio vrlo susretljiv zato što smo zajednički pokušavali doći do proširenja tih mjera i u konačnosti uspjeli. Ono što mene posebno žalosti je činjenica da se naše Ministarstvo poljoprivrede na čelu sa ministrom Jakovinom u tom slučaju nije ponašalo onako kako treba. Prisjetimo se da je ministar u to vrijeme, kad je Europska komisija tražila rješenja, poručivao hrvatskim poljoprivrednim proizvođačima da se sami snađu, nek se sami nađu tržište. I naravno, ono što je bilo i za očekivati od njega, ako promatramo cijeli njegov mandat, zaboravio podnijeti zahtjev za obeštećenje poljoprivrednih proizvođača iz Hrvatske, nakon što je Europska komisija prihvatila moj prijedlog da se obeštećenje proširi i na proizvođače mlijeka, mliječnih proizvoda i mandarina. Do kraja rujna Ministarstvo poljoprivrede nije podnijelo taj zahtjev, čime je direktno oštetilo poljoprivredne proizvođače iz Hrvatske. Drugi i možda najveći problem koji je zadesio hrvatsku poljoprivredu je činjenica da Ministarstvo poljoprivrede nije pomoglo poljoprivrednim proizvođačima da se udruže u krovna udruženja. A to znači sve dok nemamo krovna sektorska udruženja unutar poljoprivrede, mi ne možemo konkurirati za financijska sredstva, ne možemo povlačiti ta financijska sredstva, ne možemo pregovarati oko cijene proizvoda, dakle uopće nismo relevantan faktor. Na to su i poljoprivredni proizvođači višekratno u javnosti upozorili posljednjih dana. Ja na to upozoravam evo od 1. srpnja od kad sam postala zastupnica u Europskom parlamentu i ja mislim da je jedino rješenje za hrvatsku poljoprivredu da nesposoban ministar ode i da na čelo tog resora dođe netko kom će stvarno biti stalo do hrvatskog sela i hrvatskih poljoprivrednika, jer gospodinu Jakovini nije stalo ni do čega. Predstavnici europskih poljoprivrednika traže poboljšanje konkurentnosti svojih kolega poljoprivrednika. Kako se to može ostvariti? Koje su vaše konkretne ideje i prijedlozi? Pa dakle, ja prije svega mislim da je model gdje se forsira pretjerano konkurentnost, a gdje se ne inzistira na kvaliteti, potpuno pogrešan. I to će se pokazati u sporazumu, trgovinskom sporazumu sa Amerikom, gdje će europska poljoprivreda, europski poljoprivredni proizvođači imati izuzetno velike probleme. Jer europski poljoprivredni proizvođač hranu još uvijek proizvodi na tradicionalan način. Naravno da ne bježimo od tog da moramo biti konkurentni, što znači da moramo
postići adekvatne količine, a za to nam treba adekvatna zemljišna politika koja je još uvijek poprilično velik problem. Zastupnici su na odboru za poljoprivredu izrazili veliko nezadovoljstvo sa reformom zajedničke poljoprivredne politike koja je usvojena, jer smatraju da je prekomplicirana, posebno onim okolišnim mjerama ozelenjavanja, da se naši poljoprivrednici tu neće uspjeti snaći na pravi način. Zato ohrabruju najave novog povjerenika za poljoprivredu, gospodina Hogana, koji ima veliko iskustvo u tom segmentu i koji je najavio prije svega nove mjere, dodatne mjere za mlade poljoprivrednike, jer nam je cilj da zadržimo ljude na selu. Dok oni žive na selu, proizvodi se hrana, čuva se prostor, čuva se biološka raznolikost, odvija se jedan život. A mi vidimo i na hrvatskom primjeru, ali i na drugim primjerima da nam sela izumiru. Dakle, takva je jedna mjera koja će zadržati ljude na selu, posebno mlade, koji će dobiti dodatna sredstva, nove grantove, je po meni vrlo pozitivna i zbog toga je pozdravljam, kao što i pozdravljam najavu povjerenika Hogana da će posjetiti sve zemlje članice, pa naravno sukladno tome i Hrvatsku. I još jedna tema ovoga tjedna u okviru rasprave na sjednici Odbora za okoliš, javno zdravlje i sigurnost hrane o podnesenom prijedlogu Vijeća o izmjeni direktive iz 2001. o mogućnosti da države članice ograniče ili zabrane uzgoj genetički modificiranih organizama. Vi ste, gospođo Petir, zauzeli se za poboljšanje postojećeg pravnog okvira. O čemu se ukratko radi? Dakle, Hrvatska je jedina zemlja u Europi koja je potpuno GMO free. To znači da kroz posljednjih 10 godina sve županije u Hrvatskoj su donijele odluku o zabrani sjetve genetski modificiranog sjemena, pa i u pokusne svrhe. Direktiva koja se predlaže je u početku imala za cilj potpunu liberalizaciju tog područja. Danas se ipak govori o tome da će se dozvoliti zemljama članicama da same odlučuju hoće li zabraniti GMO ili neće. No ono što je sporno u toj direktivi, što se zemlje članice dovode u položaj, to podređeni položaj pred multinacionalnim kompanijama. To bi, ako skroz pojednostavimo stvar, značilo da ukoliko zemlja članica želi zabraniti genetski modificirano sjeme na svom području, mora tražiti dozvolu od multinacionalne kompanije za to i mora se s njom usuglasiti, što svi znamo da je skroz i gotovo nemoguće. Zbog toga taj pravni okvir treba promijeniti, jer države imaju svoj suverenitet i njihov suverenitet ne može ugrožavati niti jedna direktiva, niti jedna multinacionalna kompanija, posebno ne oni koji žele zarađivati na području proizvodnje hrane, tako da žele kontrolirati cijeli prehrambeni lanac i sve ono što se događa u prirodi, a ja smatram da je to nedopustivo. Hvala, imamo sad još dvije teme. Nova Europska komisija trebala bi stupiti na snagu 1. studenog, imamo nova dodatna saslušanja. Da li očekujete da će to proći glatko, saslušanja Violete Bulc, i što zapravo očekujete od nove Europske komisije Jean-Claude Junckera? Pa ovo što se dogodilo sa slovenskom kandidatkinjom, bivšom premijerkom Bratušek, u biti je nepresedan, ali jedno loše iskustvo za Sloveniju kao relativno novu članicu Europske unije u samoj proceduri, gdje su inicijalno krenuli sa 3 kandidata ponuđena Junckeru, koja je po meni bila potpuno pogrešna, pa do praktički zadnjih vrlo i pravno i politički dvojbenih odluka da vlastita vlada predloži premijerku još tada u odlazećoj funkciji za novu povjerenicu od strane Slovenije. Mislim da je bila pogrešna. Ona se nije dobro snašla na saslušanjima pred 2 nadležna odbora. Vrlo je bio uvjerljiv glas protiv. Vidimo sada novu kandidatkinju iz najužeg kruga novog premijera Cerara. Treba vidjeti kako će ona na tom hearingu nastupiti, da li će biti u stanju u tako kratkom roku savladati jedan vrlo bitan portfelj za Europsku uniju, a to je promet, gdje su i značajne sredstva i prioriteti država članica. Dosadašnji predviđeni povjerenik za promet, gospodin Ševčević, ima jedno veće iskustvo u komisiji jer je bio u prošlom mandatu, sada dobiva portfelj energetske unije. U svakom slučaju jedna nezgodna situacija za Junckera u samom startu, ali vjerujem da će dobiti na kraju, pod uvjetom da ovo saslušanje na odborima dobro prođe, potporu na plenarnoj sjednici u srijedu, kako bi se ispoštovali svi rokovi, da komisija nova nastupi 1. studenog kako je predviđeno ugovorima. Prema tome, za Sloveniju loše, za Europu u ovom trenutku demokratično, a nadam se za cijeli europski proces i provedbu plana Junckera za rast i zapošljavanje, ono za što smo se i mi zalagali. On je bio i naš špicen kandidat na izborima koje je HDZ, HSS i HSP
dobio u ovoga proljeća. U svakom slučaju nastojat ćemo mu pomoći da ostvari te ciljeve na korist, naravno, Hrvata. Nezaobilazna tema je i danas teroristička skupina ISIS koja prijeti hara i napreduje u Iraku i Siriji, ali koja je u velikoj mjeri zaprijetila i Europu iz koje dolaze brojni borci ISIS-a. Koja je vaša zabrinutost, gospođo Petir? Da li ISIS zaista prijeti Europi? Mislim da ISIS prijeti cijelom svijetu i da se njihovim aktivnostima treba stati na kraj prije svega tako da im se zaustavi dotok financijskih sredstava. To znači da svi oni koji kupuju naftu od šejka, a šejci financiraju ISIS, trebaju prestati kupovati tu naftu. Naravno da je krajnja mjera i oružana aktivnost koja doista treba biti uvijek krajnja mjera, ali bojim se da ovdje nećemo imati puno izbora. Tim više što je situacija sve gora i gora. To ne traje od jučer, to traje posljednjih 10 godina. Ujedinjeni narodi dođu, konstatiraju da je stanje loše, slegnu ramenima i odu. Smatram da je nedopustivo da se dozvoljava ubijanje ljudi samo zato što pripadaju drugoj vjeroispovijesti. Naime, prisjetimo se kao što su nekad nacisti obilježavali kuće Židova, kao što su pobunjeni Srbi obilježavali kuće Hrvata, tako se danas obilježavaju kuće kršćana u Siriji i Iraku. Njih se progoni, trenutno ih je oko 1.200.000 u izbjeglištvu, oko 1.500.000 ih treba humanitarnu pomoć. Znamo da su u pustinji, da dolaze teška vremena, da su bez hrane i vode. Kršćanske djevojčice prodaju se za $100 na tržnici. Muškarci kršćani se ubijaju, a moram reći da evo jučer sam imala priliku slušati svjedočanstvo jednog novinara koji dolazi sa područja Iraka, koji je emigrirao sa svojom obitelji u Švedsku. To je bilo doista potresno za slušati kako se djeca u dobi 3 godine, djevojčice, otimaju iz ruku njihovih majki, da su te djevojčice, djevojke i žene izložene raznim zlostavljanjima i silovanjima. I doista je neprirodno da se i u Europskom parlamentu vode tek načelne rasprave i da nikog nije briga za sudbinu tih ljudi. Stoga evo, mislim da trebamo puno aktivnije djelovati, ne ostati samo na riječima. Tim više što Hrvatska ima to svoje bolno iskustvo Domovinskog rata i prognanika, i izbjeglica i onih koje još danas uvijek tražimo, i mislim da je tu naša uloga također izuzetno važna, da i kao zemlja koja pripada kršćanskom svjetonazoru, a Europa pripada kršćanskom svjetonazoru, snažnije podignemo svoj glas i zaštitimo kršćansku braću i sestre. I na kraju, svi vi kao europski zastupnici često putujete ne samo na relaciji Hrvatska, Brisel i Strasbourg, već i vi, gospodin Plenković, putujete idući tjedan u Ukrajinu. Ovih dana otkazana je konferencija Europskog parlamenta i skupine zemalja Afrike, Kariba i Oceanije zbog ebole. Kako se vi nosite s opasnošću koja može zaprijetiti na putovanjima prilikom susreta s ljudima iz cijeloga svijeta? Dobro, manje je možda bitno kako se mi nosimo. Ono što je važnije je da je snažan angažman međunarodne zajednice u zaista i suzbijanju i prevenciji epidemije ebole koja je izbila u Nigeriji, Gvineji, Liberiji i Sierra Leone, uzela za sada više od 4000 žrtava i veliki broj ljudi je zaražen. Zaista ima jednu globalnu prijetnju zbog komunikacija, zbog modernog načina života. Mislim da Europska unija mora biti dio šireg napora i Svjetske zdravstvene organizacije, UN-a i ostalih nadležnih međunarodnih organizacija da investira ne samo u direktnu pomoć u smislu obuke i obrazovanja liječnika u zdravstvenim sustavima u tim afričkim državama, nego i kvalitetnim kontrolama na zračnim lukama, isto tako investiranju u istraživanja, u nove lijekove, u ispitivanja koje bi mogli pomoći da se eboli kao bolesti stane na kraj. I u tom smislu smo imali već i raspravu u Europskom parlamentu i poticat ćemo tu temu i da se ministri zdravstva adekvatno vijeće i komisije angažiraju. Gospođa Petir. Pa evo, samo kratko. Dakle, ebola se ne prenosi kontaktom, već se treba doći u doticaj sa izlučevinama osobe koja je zaražena ebolom ili životinja koje su zaražene ebolom. Tako da mi sasvim sigurno na ovim putovanjima na kojima se nalazimo nismo u tim kontaktima, ali riječ je o bolesti koja je doista uzela velikog maha i trebale bi se donijeti konkretnije mjere od onih koje su do sada donesene kako bi se preveniralo daljnje širenje te bolesti.
Zahvaljujem. Mi smo ipak pozitivni, očekujemo da dolaskom zime i niskih temperatura, barem u Europi, virus ebole neće imati mogućnosti širiti se, dok u Africi trebaju, kao što ste rekli, pojačene mjere borbe protiv ebole i uz pomoć nas, Europljana. Toliko u našoj emisiji iz Srca Europe. U briselskom studiju su bili zastupnici u Europskom parlamentu Marijana Petir i Andrej Plenković. Srdačan pozdrav i do slušanja uskoro iz Srca Europe. Srdačan pozdrav, Ženja.